trebali. Vidjeli smo šta se dogodilo. Ministre Rončeviću, vi ne namjeravate podnijeti ostavku. Pa gledajte, gospođo Miklošić i ostali kolege, kad bi ocijenio da je ova nesreća rezultat nedostatnih financijskih sredstava za održavanje, da je ona rezultat jedne nebrige oko remonta, oko kvalitete remonta, da je ona rezultat loše obučenosti hrvatskih pilota, onda bih to osjetio kao vlastitu odgovornost i tada bih podnio ostavku.